Dvoboj Wolverina i Deathstrokea tema je rasprava godinama, s dobrim razlogom. Dvojica najsmrtonosnijih i najučinkovitijih ubojica u stripovima, obojica poboljšani, obojica majstori borbe, obojica nose dovoljno oružja i trikova da natjeraju svakoga da 2 puta razmisli prije nego što uđe u borbu s njima. Ali ova dvojica su se zapravo i suočili. Tko izlazi kao pobjednik? Hajde da to razložimo. James Logan Howlett je Wolverine, mutant i jedan od najvažnijih članova X-mena, rođen 1800-ih. Ima izvanredan faktor ozdravljenja. Logan je proživio mnogo toga. Bio je vojnik, samuraj, odmetnik i živo oružje. Formiran od strane Task Force X. Ali sada, Wolverine je najbolji kao heroj, radeći i sa X-menima i sa osvetnicima, kako bi zaštitio čovječanstvo i mutante od svih vrsta prijetnji. Kao mutant, jedna od Wolverinovih mutantskih moći su nadljudske sposobnosti poput super snage i brzine. On je u mnogočemu usporediv s Kapetanom Amerikom, originalnim supervojnikom. A Logan je zapravo uspio nadjačati i bacati Spidermana, Sabertootha. Čak je doslovno bacao i Kolosusa prije. On može lako poderati metal, prelomiti čelične lance i rutinski podići 100 kilograma ili čak nekoliko tona s lakoćom. I apsolutno nema problema bacati nadljude svojim udarcima, čak i do uključujući i one poput Visiona i Namora. Da, Wolverine je iznenađujuće snažan, ali je iznenađujuće brz. Kao što Wolverine nema nikakvih problema kretati se puno brže nego što njegovi protivnici uopće mogu pratiti. A to uključuje i druge nadljude, poput Spidermana, koji je možda najbrži i najokretniji lik na uličnoj razini u Marvelu. Dok ga Wolverinova brzina i refleksi redovito iznenađuju i hvataju nespremnog, on ipak redovito uspijeva izbjeći ili blokirati napade. Metke ili laserske zrake usmjerene na njega i nakon ispaljivanja ili s blizine. Ali naravno, da budemo pošteni, Wolverine ne koristi uvijek ovu vrstu brzine u borbama. Može kada treba, ali vrlo rijetko. Mora izbjegavati napade, jer zna da uvijek može jednostavno primiti napad i izliječiti se od njega. Zapravo, ponekad voli primiti nekoliko udaraca na početku borbe, kako bi potaknuo cirkulaciju i nabrijao se. Ili će ponekad jednostavno krenuti u napad i igrati potpuno ofenzivno, bez ikakve brige o obrani. To nas dovodi do najveće Wolverinove moći, faktora ozdravljenja i izdržljivosti. Njegov kostur je potpuno prekriven adamantijem, što znači da ga doslovno nije moguće prerezati ili rastrgnuti. I vjeruj mi, mnogi su to pokušali. To mu također znatno povećava izdržljivost. Kao što je Wolverine bio izbačen svuda, opet je bio dobro. Primio je razne udarce i napade, od nekih od najjačih bića na zemlji, od Hulka do Thora i mnogih drugih. I opet je bio sasvim dobro. Može ponijeti metke, apsolutno bez problema, to ga stvarno uopće ne dira. Može nastaviti borbu čak i kad je izboden ili pretvoren u jastuk za igle. To mu zapravo ne predstavlja problem. Nastavio je borbu i nakon višestrukog uništenja srca. Može se oporaviti i vratiti čak i nakon potpune dezintegracije. Tip je čak preživio nuklearne bombe nekoliko puta. Wolverine je gotovo nemoguće zaustaviti. Možda će biti ozlijeđen, ali Logan će se uvijek izliječiti i uvijek će se vratiti, bez obzira na sve. I nije samo to što je Wolverine bijesni grubijan koji se oslanja isključivo na svoj faktor ozdravljenja, iako se definitivno s vremena na vrijeme tako ponaša. Ali on je zapravo jedan od najvještijih boraca i najboljih ratnika u cijelom Marvelovom svemiru. Njegove adamantijske kandže mogu rastrgati sve što im se nađe na putu. Mogu probiti Hulka, Thora, Thanosa, Gladiatora. A što se tiče manje izdržljivih protivnika, pa Wolverine ih može u trenu narezati na komadiće bez ikakvih problema. Za njega se kaže da je izuzetno smrtonosan borac, poznat diljem svemira po svojoj vještini. I dovoljno je vješt da bez problema pobjedi majstora borilačkih vještina i drži se u borbi. Ili čak pobjedi one poput Kapetana Amerike, Crne pantere, Željezne šake i Shang-Chia. Dakle, doslovno neki od najboljih Marvelovih boraca.
a postaje još opasniji i smrtonosniji u svom berserker bijesu, gdje postaje izuzetno nasilan, još snažniji i još smrtonosniji. Trenutno nadmašuje gotovo sve protivnike na putu. I to je kao da sažima dane neprekidne borbe u samo nekoliko minuta ili sekundi. Ukratko, Wolverine je najbolji u onome što radi, a ono što radi nije lijepo. Slade Wilson bio je izvanredan vojnik američke vojske, regrutiran u elitni tim 7, stvoren za borbu protiv nadljudskih prijetnji. Međutim, tijekom jedne misije, Slade je bio teško ranjen. U pokušaju spašavanja života hitno je operiran. To ga je učinilo super vojnikom s nadljudskom snagom, izdržljivošću, brzinom i regeneracijom. Sa svom tom novostečenom moći, Slade je odlučio postati najveći plaćenik na svijetu. Deathstroke Terminator. Deathstroke je na mnogo načina DC-ev Kapetan Amerika. Umjesto najvećeg vojnika, on je najveći ubojica na svijetu. Ali ono što mislim je da je on ultimativni super vojnik i nevjerojatno je snažan. On je jači od Batmana. On redovito može nadjačati gomilu ljudi odjednom, a lako može savijati metal i bacati stvari koje teže i po nekoliko tona. Deathstroke je zaista snažan, do te mjere da je čak uspio iznenaditi i ozlijediti neke ozbiljne nadljude. Na primjer, natjerao je i Loba i kineskog Supermana da krvare svojim napadima. Ipak, uzmi to s rezervom. To su definitivno krajnje granice Deathstrokeove snage, ali to je učinio dovoljno puta da vrijedi spomenuti. On je također vrlo brz i okretan. Lako može izbjeći pucnjavu, blokirati ili presjeći metke u zraku, pa čak i jednostavno napraviti korak u stranu i izbjeći ih. Od vrhunskih svjetskih strijelaca, uključujući Deadshota. I tu nestaje. Deathstroke je zapravo postalo sasvim uobičajeno da može pogoditi super brze likove, čak i članove Flashove obitelji. Praktički ga je nemoguće pogoditi, a on će sigurno moći pogoditi tebe. Na kraju, Deathstroke je jako izdržljiv, a nosi Prometeum oklop koji samo povećava njegovu izdržljivost. On može praktički ignorirati mnoge napade koji dolaze prema njemu, čak i neke zaista snažne napade od izuzetno moćnih protivnika. On je lako podnio pucnjavu, eksplozije i rakete. Tog čovjeka gotovo je nemoguće srušiti, što mu ide u prilog. Ima i dobar faktor ozdravljenja. Može se oporaviti od mnogih napada, iako ne u istoj mjeri kao Wolverine ili Deadpool. Ima nadzemaljsku izdržljivost, može nastaviti boriti se i ići dalje bez obzira na sve. Zatim na kraju, iako je Deathstroke lako jedan od najboljih i najvještijih boraca u cijelom DC-u, to je redovito dokazivao. On je više nego ravnopravan protivnik Batmanu, Nightwingu, Ra's al Ghulu, Brončanom tigru, Green Arrowu, nekima od najboljih boraca u DC-u. Više je nego ravnopravan cijelim timovima superheroja. Redovito se suprotstavljao Teen Titansima, pa čak i Justice League ranije. I on je smrtonosan borac, spreman ubiti svakoga tko mu stane na put. A u tome mu pomaže i sva nevjerojatna oprema koju nosi u borbe. Mislim, osim tipičnog oružja, pištolja, noževa, eksploziva, ima i svoj Prometejev mač, koji je dovoljno oštar da reže metal i ozledi nadljude, ili svoj titanski energetski štap, koji može raznijeti gotovo sve što mu se nađe na putu i opet redovito ozljedi nadljude. Na kraju dana, postoji razlog zašto je Deathstroke najbolji koji postoji i zašto ga svaki superheroj i superzlikovac ili poštuje ili ga se boji. Pa tko pobjeđuje? Hajde da to sada razložimo. I Wolverine i Deathstroke su nadljudi, obojica nevjerojatno snažni, suludo izdržljivi, nevjerojatno brzi. Neke fizičke osobine poput snage su značajnije od drugih, ali ovdje nisu presudne. Nitko neće pobijediti zbog veće snage. Obojica su dovoljno jaki da bacaju ljude i bore se s nadljudima. Wolverinove kandže će rezati bez obzira na to koliko jako zamahne,
a Deathstroke neće pobijediti tako što će biti snažniji od Logana. Ono što je važno su brzina i okretnost. Wolverine je brz, puno brži nego što većina ljudi shvaća da jest. Izbjegavao je metke iz blizine, napadao neprijatelje prije nego što su mogli reagirati. Kretao se brže nego što ljudsko oko može pratiti bezbroj puta. Marvel čak klasificira njegove reflekse kao poboljšane ljudske. Ovo nije samo pretjerivanje. Logan je smanjio razmak sa super brzim protivnicima, presreo Ciklopov optički zrak usred borbe i skočio na Spidermana prije nego što su Pitove paukove osjetilne sposobnosti reagirale. Deathstroke ipak. On je tu također, možda čak i malo bolji. Slade su izravno uspoređivali s Batmanom i pobjedio ga je više puta, a Batman rutinski izbjegava pucnjeve iz neposredne blizine i snajperske metke nakon što su ispaljeni. Slade baca oštrice brže nego što ih oči mogu pratiti. Pogodio je i brzače u borbi. I zahvaljujući svojim poboljšanjima, njegov mozak obrađuje informacije i reagira gotovo trenutno. Za njega su misao i akcija jedno. Dok odluči uzvratiti, njegovo tijelo se već kreće. Ta mala prednost i brzina reakcije, to je važno. Deathstroke također ima prednost u agilnosti zbog izuzetno precizne kontrole svojih mišića. On svjesno upravlja svakim mišićem svog tijela. Lažirati smrt pred automatiziranim strojevima, oporaviti se od udaraca u zraku i izvijati se kao što Wolverine ne može. Logan je divlji i atletski građen, naravno, ali Slade je proračunat, kirurški precizan i samo malo brži na potezanju. Dakle, što se tiče same brzine i okretnosti, Deathstroke ima malu prednost. Razgovarajmo o borbi. Ne samo o borilačkim vještinama, već o pravoj borbi. AQ Deathstroke je proveo desetljeća boreći se rame uz rame s apsolutno najboljim borcima. DC ima ponuditi Batmana, Nightwinga, Cassandru Cain, Black Canary i ne samo da se nosio s njima, već je i pobjeđivao. Nightwing sam priznaje da je borba protiv Slada stvar držanja distance i izbjegavanja, jer izbliza Slade će ga ubiti bez imalo truda. Cass Cain, vjerojatno najtalentiranija majstorica borilačkih vještina u DC-u, priznala je da je Slade jači, brži i pametniji, čak i ako bi je njezina čista tehnika možda mogla izvući. I nije riječ samo o borbama 1 na 1. Deathstroke briljira protiv grupa, okrenuo je cijele timove titana jedne protiv drugih, nadmudrivši ih usred bitke. Manipulira vidnim poljima, koristi okoliš, iskorištava emocije i uvijek je nekoliko poteza ispred drugih. Zeleni strijelac je jednom rekao da dok itko reagira, Deathstroke već ima cijelu borbu isplaniranu. Wolverine nije slab, dapače. Logan je živ više od stoljeća. Trenirali su ga majstori diljem svijeta i izvan njega, a ima čiste pobjede nad borcima poput Daredevila, Iron Fista, pa čak i Shang-Chia. U svom vrhuncu on je jedan od najboljih Marvelovih borilačkih umjetnika, ali Logan je nedosljedan. Ne bori se uvijek na tom vrhunskom nivou. Ponekad se oslanja na svoj faktor ozdravljenja i životinjske instinkte umjesto na disciplinu. Vidjeli smo ga kako ga iznenade, kako postane neoprezan, pa čak i kako priznaje da je zarđao, kak predugo ne vježba. Deathstroke nema taj problem. On je discipliniran, uvijek proračunat, uvijek koristi mozak jednako kao i snagu. Wolverinov bijes može nadvladati protivnike, ali protiv nekoga tko se oslanja na predviđanje i protustrategiju, gubitak kontrole može se obiti o glavu. U pogledu vještine i taktike, Deathstroke ima prednost, osobito na početku borbe. Ovdje stvari postaju zanimljive, iako je Deathstrokeova oprema smrtonosna. Ima pištolje, eksplozive, oštrice kovane od Prometija, jednog od najjačih metala u DC-evom svemiru, i svoj legendarni štap koji može razbiti kamen i probiti rupe kroz zidove. On je poput švicarskog noža punog smrtonosnog oružja i dovoljno je pametan da svako koristi savršeno. Ali Wolverinovo tijelo je oružje. Adamantium kostur, adamantium kanđa. Ništa u Sladeovom arsenalu ne može presjeći taj adamantium. On je presjekao Hulka, Tinga, Thanosa, Gladiatora,
što god poželite. Deathstrokeovi mačevi, čak ni od Prometeuma, ne bi izdržali duže sukobe s Loganovim kandžama. A kad oni nestanu, Slade se bori protiv čovjeka koji može udarati metalnim kostima jače od većine čeličnih oružja. Zatim je tu faktor ozdravljenja kod Deathstrokea. On se brzo liječi, ali ne kao Wolverine. Slade brzo zacjeljuje posjekotine i prostrijelne rane, dok se Logan može oporaviti i nakon gotovo potpunog uništenja. Lice mu bude razneseno, kostur izložen, ali on se i dalje vraća. Ne možeš samo iscrpiti Wolverina, moraš ga dokrajčiti. A Deathstroke nema pouzdan način da odrubi glavu ili potpuno uništi Loganovo tijelo prije nego što se regenerira. Wolverinova osjetila. Također, Wolverinov njuh, sluh i posebna osjetila gotovo onemogućuju da ga netko iznenadi. Bljeskalice, dim, ometanja. Logan se probija kroz sve. Deathstroke može koristiti zamke ili napade iz daljine, ali Logan će ga ipak pronaći mirisom. A kad je Logan dovoljno ozlijeđen, poludi. U tom stanju bol nestaje, brzina i snaga naglo rastu, postaje još teže kontrolirati ga. Što je najvažnije, ne gubi svu svoju tehniku, samo postaje puno neumoljiviji. Dakle, iako oružje i naprave Deathstrokea daju mu razne mogućnosti, nijedna od njih ne zaobilazi Loganove najveće adute, neuništive kosti, kandže koje režu sve i nevjerojatnu regeneraciju. Sada kako se borba odvija na daljinu, Deathstroke započinje snažno. On je bolji strijelac, ima eksplozive, puške, svoj štab sa eksplozijama. Brži je i brže reagira. Wolverine je već izbjegavao i podnosio energetske udare, ali će ipak biti ozlijeđen. Približava se. Slade će koristiti sve, metke, granate, zvučne uređaje, sve kako bi usporio Wolverina. Recimo da počnu s 15 metara udaljenosti. To nije daleko. Wolverine je već napadao naoružane neprijatelje s te udaljenosti. Vrlo brzo, prije zatvaranja razmaka, zadaće udarce, a u borbi prsa o prsa, borba prelazi u njegovu korist. Mačevi protiv kandži. Kandže pobjeđuju. Oklop je beskoristan protiv adamantija. Deathstrokeovo ozdravljenje odmah je nadmašeno. Sladeova taktička prednost se smanjuje kada je Logan unutar njegove obrane, uništava oružje i lako podnosi protunapade. Svake sekunde koju Wolverine provede u blizini, Slade više krvari, gubi više opreme i gubi sposobnost pratiti tempo. Može li Deathstroke pobijediti? Da, ako dovoljno dugo kontrolira borbu na udaljenosti da nanese katastrofalnu štetu. Ali Logan je prošao kroz gore stvari i nastavio dalje. A kad se nađe licem u lice sa Sladeom, gotovo je nemoguće za Deathstrokea da ga zaustavi. Deathstroke ima prednost u reakciji, agilnosti i taktici. Ovaj okršaj će Wolverinu biti pakao. Pametne zamke, precizni udarci, oružje za daljinu i mozak koji je uvijek 3 poteza ispred. Ali Wolverinov arsenal je stvoren za iscrpljujuće ratove. Adamantium, kostur, isciljivanje koje graniči s besmrtnošću, kandže koje režu sve i divljačka snaga koja ne puca pod pritiskom. Deathstroke ga može nadmudriti, nadigrati, čak zadati nekoliko prvih snažnih udaraca, ali nema čist, pouzdan način da Logana zauvijek sruši. A Wolverinu je dovoljna jedna prilika. Kad nestane dima, kad gadgeti otkažu, a Deathstrokeovi mačevi puknu na adamantiju, Wolverine i dalje stoji, liječi se i dolazi po plijen. Wolverine pobjeđuje.